Novu su godinu u Umagu počeli susretom s budućim akademskim građanima. Sada su to studenti koji će tek postati umaški visoko obrazovani ljudi i svojim radom moći doprinositi razvoju grada. Mi smo i treće godine za redom kao temelj kriterija izvrsnost dodijelili ove godine 31 stipendiju u rasponu od 6.000 do 12.000 kroz 10 mjeseci, jedna stipendija u iznosu od 16.000 i dodijelili smo 2 potpore u iznosu po 1.000 kuna mjesečno kroz 10 mjeseci. Najveću će stipendiju od 1.600 kuna mjesečno primati Maura Batarilović. Studentica je 2. godine studija animiranog filma i novih medija na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu i ostvarila je najviše bodova. Ne znam, pretpostavljam da će biti dio stanarina, dio režije i možda kojim slučajem kupim nešto od opreme. Umaške su gradske stipendije za studente među najvećima u Hrvatskoj. Mjesečni iznosi ovise o broju bodova koji se množi s osnovicom od 455 kuna. Studentski život nije jeftin, pa se i stipendije racionalno troše. Pa znači će mi dosta, ne moram od roditelja tražiti džeparac i znači za moje potrebe dovoljno sasvim. Savršeno u redu iznos će bit će potrošen na prijevoz, na stanovanje i na ostale potrepštine vezane uz fakultet. Premda se svi nadaju da nakon studija neće još godinama čekati na burzi rada, neki bi u Umagu stažiranje i posao mogli dobiti odmah, ako se odluče za deficitarna zanimanja. Ono što još želimo postići je da smo zaista ispitali gospodarstvo na području grada Umaga kako bi upravo stipendirali sva ona zanimanja koja su u ovom trenutku deficitarna. Imamo ih trenutno 9 i oni će biti stipendisti koji će zasigurno naći posao na području grada Umaga. A u Umagu se traže visoko obrazovani stručnjaci iz matematike, informatike, fizike, geografije, kemije, biologije, psihologije, socijalnog rada, defektologije i medicine. Od sadašnjih stipendista za ova se deficitarna zanimanja školuje 8 studenata.